gospodina Krešimira Filipica. Filipca. Filipca. Da, lijepo stojane, pita sam ga. Promjena kulture. Ja inače uvijek kažem Filipca, ja sam mislio, neki kažu Filipica, mislio sam da možda... Da, ja imam sličan problem, meni se u Bosanskoj Posavini kaže Paradži, kako dole ovi Hercegovci kažu Paradži. Da. Ovi se upravi. Znači, tema je promjena kulture Panonskih Slovena pod utjecajem franačke vlasti. Izvolite. Zahvaljujem na pozivu. Sad ja ću dati jedan svoj pristup temeljen na arheološkim istraživanjima. I sada sam dva primjera koja se tiču ove teme. Jedno je groblje u Belišću, drugo je lokalitet u Loboru, znači istok i zapad Ljudevitovog Kreževstva. Imao sam sreću da sam istraživo više desetaka nalazišta, ali čini mi se da bi ova možda mogla doprinijeti temi o kojoj sada raspravljamo. Prije svega, ovdje se postavljaju pitanja oko Ljudevita. Prije svega, treba napomenuti da su Slaveni i Avari poraženi u ratu sa Francima oko 800. godine. Ali nisu uništeni. I o tome nam one više govore groblja koja traju i koja su prilično velika do oko 800. godine. Ali nakon 800. godine ne prestaju, nego traju još barem neko vrijeme. To je teško reći koje. Ovo je Belišće, jedno groblje koje je malo, jedne slavenske zajednice. Ja sam ga istraživao, mogu sam staviti neko javorsko groblje, jer ustanici Ljudevitovi nisu samo Slaveni, nego su i Avari nastanjeni na njegovom kneževstvu. Dakle, to je jedan multietnički prostor ljudi koji se bune, koji su se bunili i koji zapravo dižu ustanak. 800. godine, ili negdje oko 800. godine, oni su konačno, nakon dugogodišnjeg rata sa Francima, izgubili. I to se vidi kroz arheološka istraživanja u velikim demografskim gubicima, u smanjenju groblja. Znači, groblja se smanjuje, ali ne prestaje. Ljudevitov ustanak kroz arheološku perspektivu promatramo kao nastavak ustanka, odnosno nastavak rata koji nije završio. Postoje pitanja, mnoga. Zašto su postavili Ljudevita? Postavili su i Tasila III. U Bavarskoj. Znači, to je bila jedna općenita politika da se ide prema plemstvu, da se ide prema domaćim ljudima i da se nekako podastoje umiriti. Ali, problem je sljedeći. Oni su izgubili rat i čekali su jednu generaciju. Dakle, to je ključno. 18. odnosno 19. godina, taman kad je stasala nova generacija 20-godišnjaka, 16-godišnjaka, 17-godišnjaka, 18, dakle, onih novih pozivaca koji su sposobni dići ustanak. Ti su čekali, dakle, čekalo se nova generacija, stara generacija je bila vjerojatno potučena, dakle, njihovi oče i djedovi su bili potučeni u borbama i oni su se digli. Koja je funkcija Ljudevita, mi to ne znamo kroz arheološka istraživanja. Postoje različite interpretacije koje ste ovdje čuli. Mi samo znademo jedno, izgubili su. Ali su digli ustanak kad su bili sposobni, kad je odrasla nova generacija. Nakon te generacije koja je odrasla, dakle, što govori lijepo i ovog groblja u Belišću, možete polako ovoga slike pokazivati, oni ta groblja manje više nestaju diljem Panonske nizine i osjećaju se vrlo veliki, dakle, velike praznine. Do 20. godina 9. stoljeća možemo pratiti groblja, nakon toga ulazimo u kompletnu arheološku anonimnost. Drugi lokalitet koji nastavlja ovu priču je Lobor u Hrvatskom Zagorju. Oni također imaju paljevinsko groblje i imaju jednu malu zajednicu, dakle, koja je tu stasala. Ta zajednica je primila kršćanstvo. Kršćanstvo među Panonskim Slavenima nije bilo nametnuto. Pače, dakle, ono sigurno nije bilo uzrok ustanka, ono je bilo prihvaćeno. Tim više što mi zapravo pretpostavljamo da su kršćani
Dakle, da, zadnji Kagan je Avarski, Teodor, Abraham, Izak, odnosno Velmože, imali su kršćanska ili židovska imena. Avarski Kaganat i s njima Slaveni, jer su jedna multikulturna društvo u kojem su slobodne sve vjere i religije i kršćanstvo je dobrodošlo. To govori u principu i onaj epizoda sa onim gradeškim patrijarhom koji šalje, ne šalje te svoje građevinare. U svakom slučaju u Loboru se nešto gradi, to znači da je netko došao na određenu poziciju. Znači, kršćanstvo nije izvor, ali, dakle, jedna generacija je izgubljena, znači to je ona generacija koja je potučena oko 800. godine, njihova djeca, dakle dižu ili oni koji su preostali ustanak, potučeni su. Nakon toga mi imamo veliki problem s rekonstrukcijom stanovništva između rijeke Save i Drave. Osim u nekim dijelovima današnje Slovenije, koje su također bile dio ustanka, dio samoga ustanka, ali su očito bile ili slabije uništene ili su bile kasnije pojačane bavarskim doseljenicima, što bi se na neki način možda moglo navesti kao jedan od uzroka ustanka, a to je dolazak novih ljudi na teritoriji tih Avara i Slavena, dakle bavarskih naseljenika kojih ima podosta. Možete dalje sliku u Loboru. Dakle, u Lobor je jedan lokalitet koji pokazuje, dakle, uz mnogo crkvenih, dakle, dvije crkve. Jedna koja je nastala na samom početku misija, dakle, prije ustanka Ljudevita, može ovoga dalje, dakle, to je ovoga, možemo još dalje, sad nema više puno vremena, jer su tu i umrli. Znači, to je drvena crkva koja nastaje prije ustanka. I tu se vidi kristijanizacija koja teče. Ljudi sad, onih paljevinskih grobalja, kreću na inhumaciju. Mirnim putem. Zajednica postoji. Ono što je zanimljivo, da ta zajednica kod te drvene crkve je vrlo male. To znači da je pretrpjela demografskih određenih oštećenja. Znači da mi, u principu, na groblju u Loboru, ali to je, se možda pratiti na drugim grobljima, demografski oporavak stanovništva pratimo tek u zadnjoj trećini 9. stoljeća. Bile su potrebne dvije generacije da se stanovništvo demografski obnovi, što znači da je bio veliki, odnosno teški, da su bili veliki i teški gubici. Uz drugu crkvu, možemo ovoga ići dalje, koja je sagrađena u zadnjoj trećini 9. stoljeća, koja je kamena, imamo već više grobalja. Vrlo zanimljivo, do sada smo našli šest grobova sa pokojnicama koji su ubijeni strelicama zapadnog tipa. To znači u principu da ovoga demografski oporavak ide, ali da se stanovništvo Panonije vrlo teško oporavlja. Iza 900. godine stanovništvo će krenuti u još brži oporavak, tako da ćemo negdje iza 950. godine imati mnoga groblja na redove sa mnogo ljudi. Što znači u principu da je došlo do jednog mirnijeg vremena. Što je u paradoksu, recimo sa povijesnim izvorima, koji govore o nekakvoj mađarskoj provali, koja ništa nije oštetila. Govori se o ulasku Bugara u jednom dijelu Panonske nizine. Upravo u bugarskom dijelu Panonske nizine, gdje su oni ušli, oporavak demografski se brže odvija i tamo se brže ovoga množe ljudi, što govori u principu u ovoga da su tamo Slaveni očito imali većih, barem što mi možemo prema arheološkim istraživanjima pratiti, bolje uvjete za život. Znači, u ovome kontekstu treba gledati čisto kroz ono što arheologija voli gledati generacije. Da nema povijesnih izvora, da ništa ne znamo o tim ljudima, da nitko ne spominje Ljudevita, da nitko ne spominje Franke, mi bi govorili sljedeće. Postala je bogata populacija ljudi do oko 800. godine. Nakon toga ta populacija trpi gubitke i nestaje gotovo do prvih desetljeća 20. stoljeća. 9. stoljeća. Nakon toga slijedi oporavak, blagi oporavak, koji je posebno vidljiv iza 900. godine. Znači, da se stvari mijenjaju i da su onda u tom času mogućne određene stvari. Možemo pogledati slike dalje.
ono što, što Franci rade stalno, a tu je najbolji primjer Bavarska, i tu ovoga, to je konstantno mrkva i batina. Znači, s jedne strane, stalno se pokušava lokalno plemstvo, a ti Slovenija, var imaju lokalno plemstvo prilično jako, ovoga, dovesti na svoju stranu. To se, recimo, najbolje vidi u okolici Zlatnograda, to se rješava najviše egzogamnim vezama. To znači da se lokalne slavenski plemići žene sa bavarskim plemkinjama. To je zapravo najbolji i najdugoročniji, isplativi posao koji oni rade. U konačnici dobiva se jedno univerzalno plemstvo koje je sposobno voditi određenu državu. A panonski Slaveni, dakle, ovdje govorimo o Slavenima koji se nesumnjivo razlikuju od Hrvata u 9. stoljeću, u 8. i 9. stoljeću. To su Slaveni koji su u okviru Avarije, dakle, jednog prostora koji je potpuno drugačiji. Dakle, to je ono odgovor na ono pitanje zašto ratuju ti Slaveni sa Hrvatima. Pa, vjerojatno zato što nemaju ništa zajedničko. To, ta panslavizam i te nekakve priče, to je zapravo, to su floskule 19. stoljeća. To ne postoji u 9. stoljeću. Znači, Avari i Slaveni ratuju. Pa će neka DNA analize i neke analize izotopa ovog stanovništva u Loboru pokazalo je da neki potiču iz stepa. Znači da su došli tu s prostora između Dunava i Tise. To govori o tome da se ne može govoriti o nekom kompaktnom stanovništvu. Nego se govori o jednom stanovništvu koje izvori govore slavenski, oni će vjerojatno govoriti slavenskim jezikom, ali oni su do 800. godine pripadali jednoj univerzalnoj Avariji, a nakon 800. godine poraženi pripadaju Franačkoj. Naravno, ustanak je sasvim normalna situacija, ljudi se ne žele živjeti u toj državi koja je prema njima očito jedna loša konstrukcija. Možemo ići dalje. Ono što se događa... Oprosti što te prekidam, ali ovo mi sve gotovo smrdi da će sad početi pričati protiv Europske unije. Isto tako, više puta rečem oko kristijanizacije. Kristijanizacija je potpuno uspjela, jer ona nema uopće veze sa Francima. Ona ima veze očito s nekim procesima i prije Franaka. Tako recimo, ovi Slaveni u Panonskoj nizini su užasno dosadni, što se tiče arheoloških istraživanja. Recimo, Hrvati u Bojni, kao što je rekao kolega Bilogrević, nemaju čuda nalaza. Njih je interesantno istraživati. Nisam rekao Hrvati. Ja sam rekao sad Hrvati. I sve tamo do Dalmacije. Puno nalaza. Ovi nemaju ništa. Oni su pravi kršćani. Na 1000 grobova, koliko smo do sada istražili, u Loboru, imamo 4 ili 5 grobova s nalazima. 6 je ubijeno strelicama. Hvala ti Bože. Pa imamo nešto malo dodatnih nalaza. Još nekakvi drugi stvari i to je to. Isto takvo groblje je u okolici Blatnograda, Pribinovog knježevstva, Kocelja Pribine, to su dakle drugi ljudi. Znači, tu vidimo da vidimo jednu populaciju koja nas osnovi grobovi 9. stoljeća, njih je relativno malo, jer je tih ljudi relativno malo. Ali crkvu grade je velebnu. To je benediktinski samostan, vjerojatno, koji je stvar određene misije, koja dolazi iz karolinskog prostora i koji u principu otvara neke nove perspektive. To znači, gradi se i planira se budućnost. Ratovi su gotovi, stanovništvo je uništeno, ali se oporavlja. To koje se oporavlja, uklopljeno je u novi sustav. 900. godine Hrvati su neovisni. Panonski Slaveni ne žele neovisno. Oni su duboko vezani uz Franačku. Možemo ići dalje. U Loboru, znači, kad se to stanovništvo oporavilo demografski, ono je tu ostalo i raslo. I to je jedini lokalitet gdje mi imamo jedan kontinuitet života do današnjeg dana. Znači, od 4 natpisa sa svecima koji se spominju, kada je Sveta Marija, Pavao, Anselmo i Presveto Trojstvo, tri su danas goda. Presveto Trojstvo, Sveti Petar i Pavao i Sveta Marija. A ovaj Anselmo je nesto, vjerojatno u 12. stoljeću kad su došli Mađari. To znači, u principu, govorimo o jednom lokalitetu koji nam pokazuje novi život. Ali, ako se mi vratimo, možete do kraja proći te slike, znači to su ti natpisi ciboriji, dakle pleteri, koji možemo vezati uz Akvilejski krug. Isti onaj krug gdje se spominje onaj Grado i onaj Fortunat
koji je tu došao i koji je očito slao te neke majstore da naprave cijelu tu situaciju. Dakle, riječ je o jednom lokalitetu koji prezentira novu franačku vlast. Znači, nakon razaranja, nakon ustanka, gradi se velebna zgrada koja je prepuna pletenih skulptura, koja nam govori o jednom novome svijetu i koji će nas zapravo uvesti jedan univerzalni srednji vijek. Dakle, to je ono što možemo govoriti iz arheološke perspektive. Evo, ja toliko ne znam da već zgodi umorni, pa da više ne bi neću. Ako ima kakvih pitanja, rado ću odgovoriti. Samo bih htio reći tome isto kao povijest 20. stoljeća. Prvi svjetski rat, jedna generacija, drugi svjetski rat, teški građanski rat, dvije generacije, domovinski rat. Znači, u principu ista situacija vam je u 9. stoljeću. Ništa drugo. Samo treba čitati povijest. Evo, naš gospodin Čeras ima pitanje. Evo, može pogledati. Pa. Može. Ja sam prvi digao ruku. Niko nije digao. Kao prvo, zanima me ova informacija u vezi s ostacima pokojnika koji su bili ubijeni strelcima. Gdje su to objavili? Pa ima onaj kojem špica Mikučice, ima i ovdje, ima najviše Mikučice. Dobro. Čak i akademija je tu. A, to imaš tamo, dobro. Sjeća se Mikučice. I onda ovo pravo... Pravo su dva objavljena sa strelcima. Vidiš, a ipak ih ima više onda. Ovo dva, to je... To je s vama arheolozima i kako vi objavljujete svakih 15-20 godina nešto. Dakle, pitanje. Ovo mi je, moram pitati, bilo pomalo poticajno u vezi s tvrdnjom ili zaključkom da su panonski Slaveni jako dosadni, dakle, su jako dosadni, zato što su kristalizirani i nema ništa u njima. Onda iz toga bi se, s obzirom na to da evo, na Loboru je izgrađen, može se reći, jedan prilično impozantan crkveni kompleks, sad ne bih možda sad se složio da bi to bili samostalni, ali dobro, nema veze. Drugim riječima, to bi značilo da je onda Akvileska misija, jer je Akvileska patrijaršija bila nadležna za taj prostor, dakle, do Drave, u biti napravila fantastičan posao, dakle, svi su, ok, startne pozicije su postojale, dakle, očito postoji rudimentarna sklonost ili prisutnost kršćanstva i u avarskom razdoblju, to uostalom direktno su doći pisani izvori spominjući te nepismene svećenike koji djeluju u 8. stoljeću, ali ako je to bilo tako, pa gdje je crkvena organizacija? Ovako, dakle, znači, ovo dosta treba shvatiti pod znamenicima. Naša današnja groblja, kršćanska, su u principu arheološki nezanimljiva. Dakle, vrlo malo ima predmeta koji se mogu analizirati. Taj proces, dakle, te nezanimljivosti, odnosno gubitka priloga, u Franačkoj završava negdje početkom 8. stoljeća, negdje prije, negdje poslije. I to je vrlo zanimljivo, recimo, da groblja Hrvata, Hrvata u Dalmaciji prije svega, su prepuna predmeta. Dakle, i nošnje i svega. Mi u ovome razdoblju 9. stoljeća, pa negdje do početka 10. stoljeća, dakle oko Loborskih crkava, ali ista situacija je i u Blatnogradu, koji je, dakle, ovome Zalavaru, koji je identičan, da nema crkve i da nisu grobovi orijentirani prema zidovima crkava i da ne prate zidove crkava, ne bi ih mogli datirati. Osim preko nekih prirodoslovnih, dakle, metoda. Znači, tu nam je bila važan kontekst. Znači, da nema crkava, ne bi ih mogli datirati. Da su negdje na poljani, mi ne bi znali je li to 9. ili 15. stoljeće. Osim, naravno, ako bi poslali dakle, neke C14 radiokarbonske analize ili neke stvari. To znači da je i u Loboru i u Zalavaru, koja god bila misija, Akvileska je zasigurno u Loboru, ali vrlo vjerojatno moguće da je početna misija Akvileska bila i u Zalavaru, bez obzira na kasnije salzburškog nadbiskupa koji tamo dolazi, da su oni posao odradili vrlo dobro, u skladu sa tada važećim propisima. Što se događa iza 9. stoljeća? Dolazi, znači, to je misija sastavljena od samostana, dakle, mi nismo našli samostan, ali negdje su ti ljudi morali živjeti, koji su gore morali bili,
zaboravili. Znači, oni su, to je organizacija misijska. Ista je u principu i u Karantaniji i u Zalavaru. I ona funkcionira u principu do 12. stoljeća, odnosno do sredine 12. stoljeća. Nema praktički crkvene organizacije. Moguće da je nešto, da su bili neki pokušaj sa sisačkom biskupijom, ali ona nije zaživjela do sredine 12. stoljeća. Znači, tek iza sredine 12. stoljeća se mijenjaju stvari, što u principu pada sa organizacijom nove zagrebačke biskupije. To da, ali recimo na Salzburškom misijskom području postoje korepiskop. Oni djeluju. Na ovome nema... Mi imamo na Hrvatskom postoji, području postoji nijski biskup. Ovdje se spominje neki sisački u baš najboljem kontekstu. Imate onaj nejasan kontekst sa trsarskim biskupom, odnosno riječkim, trsarskim. Sisački se ne spominje. Da. To meni se samo eklezija. Da, koja je akvilezija. Mislim, ne, samo mi je to bilo ta poveznica, kako bi se moglo protumačiti da je ta kristijanizacija izrazito uspjela na tom prostoru. Uspjela je, zato što nam to govori u principu je crkva u Mitrovici, u maloj Mitrovici, danas u Srbiji, dakle Svetog Irineja, tamo isto je jedna crkva zapadnog tipa, koja je ostala i opstala pod Bugarima, i vidi se u principu da je desno ništa kristijanizirano, prvo pod zapadima, posle pod istočnim. Jer treba imati na umu da je nalazi grobovima, pogotovo kada su pitanje groblja na istočnoj obali Jadrana, ono što smo rekli u prostoru Hrvatske književne, da predmeti koji se nalaze imaju i drugačiji društveni kontekst, društveni identitet, nije samo dakle religijski identitet. Da, moguće da je to postavljeno, ali vidite, u avarskom društvu kuće su bile kolibe, vrlo su bile loše, ali je u grobove se unosilo jako puno predmeta. Znači, čovjek je na sebi nosio reprezentaciju. A ova Panonija nam, na primjeru Lobora i pojedinih Siska i vjerojatno nekih drugih dijelova, taj Zalavar, pokazuje da je sad reprezentacija crkva. Znači, to je nova. Znači, on u grob ne nosi ništa, ali crkva ostaje za njim i tu se vidi jedan čvrsta veza sa Zalavarom. Dobro, imamo dosta pitanja iz publike. Znači, promjena inventa je nešto govori o razvoju inventa crkava, govori nekako o razvoju nekom inodomskom dobu napravka. Sad imam jedno konkretno pitanje vezano uz Avare i taj cijeli prostor Panonske Slavonije današnje. Primjerice, Avarsko groblje veliko, jedan najveći kod nas pronađeni na lokalitetu Mošta, to je prostor za kojim prelaši, kako bi odgovorili na pitanje kako to da na tom prostoru izuzetak takve količine nema praktički do 10. 11. stoljeća nikakvih većih sakralnih ostataka. Ono što možemo govoriti da nam inventarski zanimljivo je primjerice 11. 12. stoljeće lokalitet i oko Iloka, ali primjerice kasno avarska groblja svjedoče da su grobovi itekako puni predmeti, znači nisu toliko kristijanizirani, barem ne u tom prostoru današnje, recimo, istočne Slavonije. Evo, mogu odgovoriti na pitanje. Prije svega, recimo, u jednom susjednom groblju u Privlaci, grob mislim da je 31, još uvijek na fakultetu, nađena jedna garnitura na kojoj postoje križevi, križ na garnituri. Predmeti u grobovima ne znače i ne govore o kristijanizaciji. To je jedna zastarjela teza koja se, nažalost, u hrvatskoj literaturi još sada provlači, dosta dugo, i prema tome bi recimo jedna kraljica Arnegunda, koja je pokopana u Saint-Denis-u, negdje 80. godine 16. stoljeća, bila poganka, a u Opatiji je pokopana i sa posudom i sa predmetima. Dakle, mi moramo razlučivati vjeru od materijalnih ostataka i tradicije. Znači, avarska groblja su prepuna stvar. Ja zaista ne znam kada završava groblje u Nuštru, ali znam kada završavaju groblje u Privlaci i Jankovcima, koja nisu toliko daleka, one završavaju početkom 9. stoljeća.
znači upravo nekako do ovog vremena o kojem mi govorimo sa Ljudevitom i njegovim ustankom. Oni završavaju do, dakle, prvih desetljeća 9. stoljeća. Predmeta ima jako puno, crkava nema, nismo ih našli. Jedina crkva iz tog vremena, 9. stoljeća, je iz Mitrovice. Dakle, to je Srijemska Mitrovica, Mala Mitrovica ili Mitrovica Hrvatska, ne znam koji, Srijemska Mitrovica srpski, ako se ne razumijemo, ovoga, dakle, znači, koja nam pokazuje o zapadnoj misiji, dakle, Akvilejskoj misiji, a ne o bugarskoj ili istočnoj misiji, gdje se crkve malo drugačije razliku. Nema ih, nismo ih našli. Jedina crkva, te dvije u Loboru su u Hrvatskoj. Ovaj sad, ovoga, vjerojatno u Bojni. Ovoga, dakle, u Sisku imamo Pletere, imamo u Bisnici of Sotli, dakle, to je mjesto preko potoka, preko rijeke Sutle, poznatije po ovom našem nekadašnjem diktatoru, Titu, ovoga, Kumrovcu. Pa onda imate Slivnicu kod Maribora. Imate 4 crkava, sigurno, iz 9. stoljeća. Od 4 lokaliteta, tog Ljudevitog knježestva. Bilo ih imalo možda 50. Vjerojatno i u Zagrebu. Na put je Zagrebačka katedrala jedna crkva, na Kaptolu. Čujte, ali nisu se istražile. Imate u gori kod Petrinje naznake jedne crkve. Također moguće, teško je datirati, nego tek po nekakvim arheološkim osjećajima se može staviti. Znači imate tih crkava puno, bilo ih je, nisu istražene. Nisu istražene zato što izgledaju poput ove Bojne, kao što je pokazao kolega Bilogrijević. To su razvaline koje su, u kojima je ostao kamen na kamenu i gdje se postavlja pitanje je li crkva ili nije crkva. Znači to je jedan veliki problem. A problem je i taj što je stanovništvo u sjevernoj Hrvatskoj ostalo, pogotovo u sjeverozapadnoj, i što su današnje romaničke i gotičke crkve na istim pozicijama. Znači ovoga treba i tražiti negdje unutrašnjosti, što je jako skupo. Znači, arheologija je skupa, a povjesničari pričaju i te papiriše, pa onda... Vidim da ni tebi priče nije strana. Ja gledam samo zemlju i pričam, ja vidim to dolje, sve. Kad imaš grunt, vele posjed, u Zagradu, ovako je tako. Pitanja, imamo li pitanja? Mene zanima koji je bio položaj Siska u Ljudevitovoj kneževini i kako se može uopće omeđiti ta njegova kneževina. Je to samo Donja Panonija ili to ide više na sebe? Mi to ne možemo omeđiti. Mi tu sad, arheologija to ne može omeđiti. Moguće ja prema ovoga, ako bi rekao, onda bi prema nalazima iz Bojne rekao da su to Hrvati, da to ne pripada Ljudevitu. Ako bi pogledao Sisak, Sisak ima crkvu i ima predmete iz druge polovice 9. stoljeća. Znači, Sisak je jedan veliki problem, spominje se u izvorima. Da se ne spominje, njega bi isto mogli staviti u Dalmaciju, bez problema. Znači, tu ne postoji. On ima jedino kasnoavarskih nalaza, što je moguće da je vezan uz ovaj sjeverni krug. Znači, mi u principu možda bi mogli jedino rekonstruirati Ljudevitovo knježestvo prema situaciji iz zadnjeg desetljeća 8. stoljeća. Ako pretpostavimo i teoretski postavimo tezu da je on nastavak te jedne avaroslavenske priče. E onda je situacija na rijeci Savi, koja ide od Dobove, preko Zagreba Kruge, Sisak, u principu na Drenovac, dakle Bosanska Rača, Mitrovica, Zemun. To je to. Imamo li još pitanje? Ja sam zapravo imao jedno pitanje na koje sam reagirao, ali nakon ovog predavanja se razmovalo dva pitanja. Na primjer, kada sam vidio Putin slučajno, kada se priča o ustanku, dobio sam neki dojam da je to ustanak kao cijepljenje od Franjskog carstva. A zapravo nastaje kao unutar vazalna, srednjeg vazalna razmirica, koja se traži razrješenje na dvoru. Da on je zapravo možda samo ustanak bio i onda Ljudevit zapravo pokušava to godinama dobiti tu pravdu za svoje između vazalne odnose, prema senioru, a nakon profesora Filipca od predavanja, da li je moguće to počeo kao znači vazalni ustanak koji je zapravo samo bio razmirica, a onda kada se ta nova generacija priključuje, postaje onaj belu i zapravo te jedan vrat. Ovo što se tiče karaktera, odnosno što je stajalo u pozadini svega toga, jednostavno nemam dodati ništa ovo s onoga što sam već rekao, a ovako onako je to bilo mahom iznošenje različitih ideja, pretpostavki,
više ili manje, vjerojatno dakle, ne mogu ništa osim to. Ja bih samo, ako bi mogao napomenuti, nama je tu važna Moravska, znate. Oni se isto, oni se pune 10 godina nakon Lutera, od 30 godina. I oni su uspjeli. Znači, Moravljani su uspjeli stvoriti koliko toliko, to je bilo krvavo, ali su uspjeli stvoriti kakvo takvo knježevstvo. U nekom vazalnom, poluvazalnom prostoru, znači mi moramo gledati taj srednji vijek kroz te različite feudalne pravne osobitosti, ponekad su šta znači neovisnost? To je isto pitanje, ono što uopšte, što je Hrvatska neovisna danas? Šta je ovo, kako su to pitanja? Pripadate nekom bloku. To je dakle taj vazalitet koji je Franjačko carstvo prezentira. Moravska je uspjela, ali su oni platili u konačnici puno veću štetu. Oni su potpuno uništeni. Ali ne 30-ih, nego početkom 10. stoljeća. Imamo li još pitanje? Evo, ja bih onda za kraj. Imam ja. Ali kad uzmemo u obzir nekog koliko su velike bile te vojske, iz kojeg površine su skupljene te vojske koje su slavljene do 49. da se malo vratimo na tu temu. Kao, je li današnja znanost rekonstruirala logistiku Franjačke vojske? Znači, jesu li oni sa sobom nosili provijant, jesu li to pljačke na terenu, koliko dugo je trebalo recimo kupljenje vojske, tako nešto? Postojali su propisi, dakle, kapitulari Kralja Velikog koji su određivali to da je svaki vojnik duže sa sobom biti kada ide pohod, imati, recimo to tako, opskrbu koja bi ili, to znači ne samo on osobno, nego mu je moralo biti stavljeno na raspolaganje, koje bi omogućavalo da čak i 6 mjeseci provedemo. Znači, to su propisi na ovako. To je značilo da i s jedne strane se on mora pobrinuti, i s druge strane da i cijela država mora osigurati takvu mogućnost. Mislim da je najraniji propis 781. tako. No, još pitanja? Evo za kraj imam ja jedno pitanje. Ja bih se vratio na priču o kristijanizaciji. Naime, evo, nažalost preminuli akademik Radoslav Kadačić, kada se referira u svojih 5 izdanih knjiga na to razdoblje 8. i 9. stoljeća, govori, to je stavlja jednu tezu, konstrukciju dvovjerja. Pa sad, koliko je baš ovaj, u tom kontekstu, dakle, dvovjera u smislu pogranske vjere, ako možemo nazvati vjeru, i kršćanstva. Koliko je ta njegova teza točna? To je točna, jer uvijek se ide sa vjerom na više staleža, idete na vlast.